Dobro večer. Ovo je još jedna crvena linija. Ja sam Marina Fratucan. Kako ako ste nastavnik preživeti juni u zemljama regije? Od nekada poštovanog zanimanja kako je prosvetni radnik postao necenjen, psihički maltretiran i fizički ugrožen. Zašto je sve više nasilnih učenika, ali i roditelja? Da li nova zakonska rešenja, napad na nastavnika kao posebno krivično delo u Srbiji mogu smanjiti nasilje nad prosvetnim radnicima, ali i vratiti dostojanstvo nastavnika u učionici, porodici i društvu? Nastavnik kao opasno zanimanje. U crvenoj liniji večeras govore Jelena Maksimović iz Saveta roditelja osnovne škole Jovan Dučić iz Beograda, Meliha Parla, direktorka osnovne škole Saburina iz Sarajevo i Nada Lovrić, predsjednica Sindikata zaposlenih u srednjim školama u Hrvatskoj. Dobro večer svima. Dobro večer. Dobro večer. Evo, nažalost, u nepunih mjesec dana već drugi put ova nevesela tema, tako da kažem, kraja školske godine eskaliralo je nasilje u Srbiji pre svega, ali čini mi se i u drugim državama regiona. Kada se zaključuju ocene, dosta je burno, možda nekako sada više nego prethodnih godina ili više izlazi u medije, pa ćemo i o tome razgovarati. Srbija u fokusu bila i prošlog maja i juna, nažalost, sada ove godine zbog sve više nasilja nad prosvetnim radnicima. Konkretno, prvo smo pratili nekako napade od strane učenika na nastavnike, a sada je to već krenulo od strane roditelja. Nije samo više verbalno i digitalno nasilje, već je to preraslo u fizičko i to u par dana nekoliko incidenata. Gospođo Maksimović, ja sam namjerno htjela da sada nemamo predstavnika nastavnika ili sindikata ili nekog iz škole, nego roditelji. Ovoga puta često se kaže sve potiče iz kuće. Šta se zapravo desilo sa roditeljima u Srbiji kada su krenuli tako burno da reaguju? Vi zapravo ste upravo zato i digli glas da kažete da naravno nisu svi roditelji na toj strani, već treba, odlučili ste da dignete glas, organizujete protest u zaštitu napadnutih nastavnika, ali čini mi se nekako i svih nastavnika u Srbiji. Tako je, pa šta se desilo roditeljima? Desilo se otprilike protekle 3 decenije. Jer moj neki lični stav i poimanje cele situacije kreće mnogo ranije od nekih 90-ih, jer smo mi sada roditelji koji su odrastali u to neko vreme kada su pogrešne vrednosti počele da se promovišu. A samim tim je to dovelo i do porasta nasilja. Nažalost, sada fizičkog, mada po meni i verbalno i digitalno nasilje imaju potpuno istu težinu jer dovode do istih psiholoških posljedica i na decu i na roditelje. Organizovali ste protest, dali ste zadovoljni odzivom, dosta brzo je ta reakcija po društvenim mrežama, odnosno Viber grupama ili kako već krenula. Jeste zadovoljni jer ima oni koji dalje nekako se drže po strani i kažu pa ne tiče me se, nije to mene još zadesilo, daleko je od mene i tako dalje. Ima, naravno. Zadovoljna sam reakcijom brzom, kao što ste rekli, i odzivam u samoj školi Jovan Dučić, savjetom roditelja koji je reagovao istog momenta kada se to nasilje desilo. Samo da podsjetimo, pošto je ovo regionalna emisija, dakle u vašoj školi je došlo do fizičkog obračuna, pretpostavljam da je to se već i proširilo i u regionu, kada je jedna majka zbog loše ocene, smatrala je da je loša ocena i nepravedno zaključena sinu, napala nastavnicu biologije. Ona je trenutno u pritvoru, pritvor je na 30 dana produžen. Eto, to su samo kratke informacije, tako da, eto, izvolite. Tako je, pa znate šta, sad reakcijom sam zadovoljna, odzivom nisam, jer mislim po prirodi uvek smatram da može i mora bolje. Nažalost, smo i dalje društvo koje ćuti, upravo kao što ste rekli, dok ne dođe do one situacije tiče se mene lično ili se sklanjamo pred nasilnicima. Ja bih voljela da ovo što se sada dešava ne bude zaboravljeno tokom letnjeg raspusta. Voljela bih da se ova emisija održava iskreno krajem avgusta, početkom septembra, da se podsjetimo, jer nekako, nažalost, i ove godine i prošle godine, gde smo mnogo veću tragediju, moram tako da kažem, iako to gradiranje nije zahvalno, imali u Ribnikaru. Prosto od početka ove godine ono što smo mi kao roditelji generalno očekivali, ne vidimo da se bilo šta promijenilo na tom planu. Očekivali smo mnogo veću reakciju samog sistema, očekivali smo mnogo veću reakciju unutar prosvete, a samim tim i među nama samima, prosto da osvestimo šta se dešava među decom i da osvestimo da smo mi kao roditelji za to odgovorni. Jer ono što vidimo u ponašanju i reakcijama dece, naravno da potiče najpre od nas samih kao od roditelja. Tako da nisam zadovoljna, ali još uvek se nadam da možemo biti u neko vreme zadovoljni. A šta konkretno, negde ste tu otprilike sistem pomenuli, šta konkretno zamerate sistemu? Bilo je dosta političkog prepucavanja opozicije, pozicije, kad je reč i o ovom nasilju, ali ako se to zanemarimo, logično je da se vlast i opozicija prepucava uvek po pitanju raznoraznih stvari, pa i ovakvih. Šta konkretno vi kao roditelji zamerate sistemu da je trebalo drugačije da bude urađeno, da bi i ova školska godina protekla malo normalnije i mirnije? Tako je, ne želim da se politizuje bilo šta od ovoga, jer ovo, nažalost, politika mora da bude umešena, ali ovo nije stvar, mislim, ja nisam ovdje da govorim o politici, nego kao roditelji. Da, zato sam i rekla da stavimo to po strani. Pa nisam zadovoljna generalno... kako bih se dosročila. Nisam zadovoljna reakcijom svih nas na ono što se dešava. Prosto kao da smo zaboravili to, kao da se sve nastavlja po starom. Održane su psihološke radionice, govorilo se o nasilju u nekom periodu u početku školske godine i moj utisak to je to. Pogotovo ako pričamo o Ribnikaru, mnogi prijatelji i poznanici su svoju decu ispisali iz škole i prebacili u druge škole. Nažalost i tu politički oni koji su ostali, očigledno su ostali iz nekih političkih razloga, kažem, nažalost, jer akcenat treba da bude na našoj budućnosti, na dečiji u stvari budućnosti, a samo sprečavanje nasilja i u školi i među decom, pogotovo sad među decom i prosvetnim radnicima, konkretno ja nikakve mere i koje su donete ne vidim efekat da se bilo šta u javnosti menja, iskreno. Gospođo Lovrić, kad je reč bar prema medijskim natpisima u Hrvatskoj, nekako stičem utisak da je manje ovog fizičkog nasilja prema nastavnicima od strane roditelja. Zabeleženi su neki incidenti kad je reč o učenicima. Bilo je i pretnji, recimo, nekih policajaca, roditelj policajac, to se sad tačno ne sjećam gde je bilo, ali se sjećam da je bilo u nekom trenutku. Ali deluje bar ovako, što bi rekli na prvu loptu, da je nasilja po ovom pitanju manje. Da li se varam ili... Nažalost, pogrešan je dojam. Pogrešan je dojam, nasilja ima. Ima ga prema nastavnicima, ima ga između učenika. Evo, mi smo sad u Belom Manastiru imali napad roditelja na pedagoginju, koji je roditelj došao na informacije kraj školske godine. Mislim, nastavnici su stvarno pod silnim presingom od ispitivanja, ocjenjivanja, praćenja, administriranja. I to je gotovo. Mislim, roditelj treba reagirati na propuste svojih učenika tokom cijele nastavne godine. Ne može se u 6. mjesecu i pogotovo krajem 6. mjeseca ispraviti ono što se nije pratilo godinu dana. Tako je da je taj roditelj napao kolegicu pedagoginju. Kako su u Hrvatskoj nastavnici službene osobe, to je prijavljeno policiji, kazna je 700 do 4000 eura ili 30 dana zatvora. Srećom, ne radi se stvarno o grubom napadu kao što se radilo ovdje, što je kolegica opisivala. Znači, nema tu teških fizičkih ozljeda, ali svaki napad, svako nasilje vas rasturi na radnom mjestu. Mislim, dovede vas u jedno stanje u koje vi niste spremni više raditi kako treba. Osim toga, stvarno smo zaboravili koji je smisao škole. Škola bi morala biti i odgojna i obrazovna ustanova. Ne može se dogoditi da mi ne razumijemo ili ne želimo razumjeti važnost škole u životu naše djece. Pogotovo od te osnovne škole. Mi ostavljamo tu djecu od 7 do 14 godina, jako veliki dio dana vezanim je uz tu školu. Način na koji komuniciramo sa nastavnicima, način na koji pričamo doma o nastavnicima, odnosno o školi, ostavit će trag na toj našoj djeci, na toj našim učenicima. Otimamo i moć koju oni imaju da svojim znanjem, radom, zalaganjem postižu ono što od sebe žele. E sad, problem naravno nastaju što roditelji vrlo često ili ne dolaze u školu, ili dolaze prečesto, ili imamo takozvane helikopter roditelje i onda imamo preambiciozne roditelje koji postavljaju djeci zahtjeve koje niti dijete, niti društvo može pred tim djetetom riješiti. Problema jest u Hrvatskoj, mi ih o tome javno progovaramo, Možda nema ovako jačih, agresivnijih slučajeva, pa nije toliko zanimljiv, ali jest, rade se istraživanja, pratimo. Nema ni društva u Hrvatskoj, niti ministarstvo kvalitetne odgovore. Da, pandemija je učinila stvarno puno toga. U Hrvatskoj je rađeno istraživanje, posljedice na mentalno zdravlje učenika je značajno. Mi imamo drugačiju dimenziju obitelji, te obitelji više nisu tako koherentne kao što su do sada bile, nisu povezane i suradnja sa nastavnicima, odnosno sa školom je sve slabija. Da. E sad, dve stvari sam htjela da vas pitam, kao što je naša sagovornica u Beogradu rekla, kad je reč o roditeljima i nasilju, zapravo to su generacije koje su odrastale 90 i koje su danas roditelji. Da li primećujete tu vezu i u Hrvatskoj? Mislim, isto je područje, ratovi su bili na ovom području. Da li je sličan odgovor? Nasilje je u Evropi. Evo, mi smo član Međunarodne evropske organizacije obrazovnih sindikata, pa smo mislili da su svi naši problemi slični ovim zemljama regiona. Međutim, nisu. To su problemi Evropske unije, otuđenost obitelji, pojedinih članova obitelji dovodi do nesnalaženja u rješavanju problema. Tako da patnju, napade na nastavnike u Evropi imamo isto kao i u Hrvatskoj, kao ime što ih imamo u Srbiji, vjerojatno i u Bosni. Znači, nije to nužno vezano uz posljedice rata. Ja nemam dojam da, barem ne u Hrvatskoj, mislim s obzirom da to područje pratim, ali imam sa suvremenim načinima života, otuđenošću na način da su nam učenici, odnosno djeca, sve više izložena nekom virtualnom svijetu, da se izgubila toplina doma. Empatija i ostalo. Tako je. I još jedno pitanje pre nego što krenemo u Bosnu i Hercegovinu. Pomenuli ste ovdje to, je jasno, već smo i u prethodnoj emisiji govorili, da je zapravo već, ja mislim, 10 godina napad na nastavnika zapravo se tretira kao napad na službeno lice. U Srbiji bi trebalo sada da se tretira kao napad na advokata. Ovim šta su prosvjetni radnici u Hrvatskoj dobili. S druge strane, imaju određene obaveze ako se tretiraju kao službeno lice. Dakle, da li ste vi zadovoljni ovim statusom, zakonskim rješenjima u Hrvatskoj? Ma nisam. Nisam. Voljela bih. Mi, strašno je kada na poslu, kao što je nastavnički posao, trebate takvu zaštitu. Sama pomisao da je takva zaštita potrebna jest strašna. Međutim, granica se negdje mora postaviti. Roditelji su, dio roditelja, naravno, da sad stvarno ružno je generalizirati, većina roditelja je ima zdrav odnos prema školi i prema učenicima, ali nemojmo podcijeniti, 30% nastavnika u Hrvatskoj preživjelo je 30% neki oblik verbalnog ili fizičkog nasilja. To je prevelik broj. Je li kažnjavanje, odnosno status službene osobe, riješio problem? Pa evo sad vam kažem da nije. Jer ako se i nakon toga netko usudi napasti nastavnika na radnom mjestu ili pedagoga ili stručnog suradnika, problem nije riješen. Puno nam je, recimo, mi nismo represivan aparat kao što je policija, pa kad napadnete policajca, onda znate da se nećete izvući tek tako. Neke granice se roditeljima moraju postaviti. Ja stvarno ne mogu razumjeti da ti roditelji ne razumiju da prave sramotu prije svega svojoj djeci. Pa tek onda cijelom društvu. Gospođo Parla, evo, konačno stigli smo i do Bosne i Hercegovine. Kraj godine je naravno i u Bosni i Hercegovini. Da li biste okarakterisali profesiju prosvjetnog radnika, pre svega nastavnika koji ulazi u učionicu, kao opasno zanimanje? Naravno da je opasno. Prvenstveno, žao nam je što se sve ovo dešavalo i desilo u Srbiji. Dešava se svugdje u regionu, pa i kod nas, ali evo, prateći kolege i sva ove medijske istupe koje smo do sad imali, u Bosni i Hercegovini je to malo blaže ili se bar o tome medijski ne priča ili javno ne govori. Imamo dosta pritisaka, naravno, po završetku školske godine kad je riječ o zaključivanju, ali mislim da je to u novije vrijeme riješeno sa elektronskim dnevnikom gdje se sumiraju ocjene preko dnevnika i nema puno na taj način pritisaka. Naravno, profesija je jako lijepa i svaki prosvjetni radnik sigurno da voli ovaj posao, ali da su došla vremena gdje moramo voditi računa o zdravlju svakog prosvjetnog radnika, jesu, jer svaki pritisak, pa i verbalni koji roditelji vrše na nastavnika, sigurno da ostavljaju posljedice na njegov kvalitetan rad. I ovdje su elektronski dnevnici, dakle nije to samo situacija u Bosni i Hercegovini ili u Hrvatskoj, dakle i u Srbiji su elektronski dnevnici, tako da na isti način se zaključuju ocene, ali evo kao što vidimo problemi postoje i evidentno su veći, bar onome što mediji prikazuju. Ono što je recimo ministarka ovdje prosvete Slavica Đukić-Djanović rekla u Srbiji da jedan od načina, mada ja mislim da to saživelo bilo i ranije, da ne bi trebalo u posljednjih 2 nedelje pred zaključivanje ocena zapravo da dolazi roditelj u školu, da se na taj način vrši pritisak i tako. To mi uvijek radimo. Jeste, svakih pred kraj školske godine 15 dana roditelji ne mogu doći u školu da se informišu, a redovno organizujemo otvorena vrata za roditelje da dođu, da se informišu, da upoznaju svakog nastavnika bez obzira na ocjene. A ono što je kanton Sarajevo u novije vrijeme uveo, to je od ove školske godine, pošto imamo institut za preduniverzitetsko obrazovanje, mi smo imali jako puno radionica za roditelje, odnosno škola roditeljstva, sa temama značajnim upravo za problematiku naše djece i mislim da je i to dalo određene rezultate. E sad, vi ste direktorica osnovne škole. Pre mjesec dana kada smo radili ovu emisiju, dosta je, kako da kažem, negativnih komentara ili reči i od strane sagovornika bilo upućeno na direktore, da direktori često zataškavaju ono što se dešava u školi, da su to istraživanja čak i samih nastavnika, pa i roditelja. Deca nisu na taj način ulazila u to proces istraživanja, ali da zapravo direktori da ne bi školu stavili na loš glas, tako da kažem, da zataškavaju nasilje koje se dešava u njihovoj školi. Smatrate li to tačnim? Ja mislim da, ne znam ko je bio od kolega, ali mislim da zavisno opet od direktora. Ja konkretno, ako postoji problem u ustanovi, ako se pojavi bilo kakva informacija o nekom neprihvatljivom obliku ponašanja, uključujemo se timski i zajedno radimo, ali nastojim svakog časa i svakog momenta da dobijem informaciju, povratnu, pa čak i od roditelja. Uđemo u odjeljenja, uradimo observaciju zajedno sa pedagogom, psihologom. Evo, sad smo pokriveni sa psihološkim službama škola, odnosno bit ćemo vjerovatno i sa socijalnim radnicima, čime nam puno olakšava rad i posao, da možemo propratiti svako dijete i svaki problem koji se pojavi. Ne smatram da direktori skrivaju probleme. Ako se desi problem, problem se mora rješavati, jer upravo ovi skriveni problemi mogu izazvati nove neželjene efekte koji su se desili, evo, i posljedice koje su bile. Gospođo Lovrić, vaš stav po pitanju direktora i zataškavanja, tad u toj emisiji je bila psihološkinja, psihologinjica, već kako god, koja je to negde isto tako konstatovala. Gosti su manje više se složili sa tim. Sad, da li ste vi tog mišljenja? Pa jesam, nažalost. Mislim, naravno da postoje od slučaja do slučaja, ali činjenica u istinu da, s obzirom na broj učenika, da svaki ravnatelj voli vjerovati, kao i svaki nastavnik zaposlenih sustava, voli vjerovati da je njegova škola najbolja i da svim učenicima pruža najbolje. Ako ste napadnuti, ako ste žrtva napada, onda vi imate osjećaj sramote da se to vama događa. Zašto manji broj ravnatelja, pogotovo kada se radi, još tako imamo reakcije ravnatelja kada je napad roditelja u pitanju, ali kada je napad učenika, tek to se zataškava. Nekako se čini da je taj stav da je učenik uvijek u pravu i da je učenik u centru svega. Mi smo zaboravili u stvari da mi ne trebamo oblijetati, već odgajati to dijete. Tako da, da, imam dojam prema iskustvima naših članova iz sindikata da dio ravnatelja, i to veliki dio, nažalost, zataškava cijelu tu situaciju. Mi smo imali situaciju u Zagrebu u strojarskoj školi gdje su 2 17-godišnjika napala kolegu nastavnika. Da, koji je bio pred penzijom, pa dalje bio u alkoholisanom stanju i tako dalje. Tako je. Pratili smo taj slučaj. Da, i čak i ministarstvo na prvu reklo kao nastavnik je kriv, pa kasnije se cijela ta priča pod pritiskom javnosti puno bolje rasvijetlila. Ali to mi dok ne ukazujemo na probleme, mi ga ne možemo riješiti. Dakle, god ga stavljamo ispod tepiha, on neće nestati, on će postajati samo veći i veći. Da, gospođo Maksimović, kakav je vaš utisak o ulozi direktora? Ja ću naravno reći zašto sam se ovom temom sada bavila. Pročitat ću jedno pismo koje je tim povodom i stiglo otvoreno na našu redakciju, odnosno otvoreno javno je upućeno, tako da pročitat ću posle, ali gospođo Maksimović, kakav je vaš utisak o direktorima škola? Da li prikrivaju nasilje ili nemate takvu? Pa, zataškavanje do koje mere? Da li da ostane u okviru škole ili da izađe u medije? Sada je to pitanje šta se podrazumeva pod zataškavanjem. Verujem da postoji to gradacijski od škole do škole, da se dešava jedno i drugo, da se uglavnom stigne do pedagoških i psiholoških službi, ali da se ne ide dalje, da kad treba da se uključi Centar za socijalni rad ili policija, da uglavnom tu se pokušava neka medijacija između roditelja, učenika i nastavnog osoblja, a smatram da je pokazalo da nije dovoljno. Mislim, od kada Aleksin zakon nije donet, na primjer, od kada imamo taj primjer. Zataškavanje kao zataškavanje verujem da postoji. Ja sad ne mogu da govorim iz ličnog iskustva što se tiče škole u koju ide moje dete gdje se ovo dogodilo. Imali smo zaista otvorenu komunikaciju sa direktorkom po tom pitanju, ali nije da ne znam za mnoge slučajeve gdje prosto u okviru jedne škole na više načina pokušava nešto da se sakrije, ali moram još nešto da dodam tu. Ono što je meni kao roditelju suludo je da nastavnik, ako izgubi licencu, ne može da je povrati. Doktor ubije pacijenta pa je dobio za 3 godine. I verujem da je iz tog razloga, iz straha, ne samo iz nekih ličnih razloga, nego iz straha, s obzirom da smo vrlo svjesni da mi nemamo nastavno osoblje, da više niko ne želi da radi u prosvjeti. Mislim, svi smo toga svjesni na kom nam je nivou obrazovanje. Verujem da i to jako utiče na tu situaciju da prosto pokušavaju u okviru škole da zadrže to osoblje koje imaju, jer vrlo lako će bilo ko od roditelja upreti prst u nastavnika. Ja, evo, ne znam da li imamo vremena, ali znam od jako bliske osobe, gdje sam direktno bila uključena u jednoj srednjoj školi, gdje je lažirano zlostavljanje od strane nastavnika. Osoba je, znači policija je upala u školu, profesorku legitimisala, intervjuisala da ona nije ni znala otprilike zašto. Da je došla skoro do toga da izgubi posao, licencu, da bi na kraju odeljenje priznala kao je osoba koja je pokrenula dečaka, koja je pokrenula celu tu priču. Da je to zato što su mislili da će na taj način da tu profesorku maknu iz svog odeljenja i da će nova koja dođe biti manje strožija, uplašena i da će imati dvojke i da ne mora ništa da uče. Znači, naravno, to nije dospelo u medije, o tome se nije pričalo, ali ja sam prošla kroz tu priču lično, tako da znam da kažem iz druge ruke, ne iz prve ruke, da tu ima svega sa svih strana. A ja kao roditelj samo mogu da apelujem na ovu moju ulogu i ulogu roditelja da budu svesni koliko nam to obrazovanje znači, koliko nam ti prosvetni radnici znače i ako ih ne podržimo i ako ih ne poštujemo, da smo mi u problemu i naša deca. A toga izgleda ipak nismo svesni. Da. Prije nego što nastavimo dijaloga, evo ipak da pomenem ovo pismo otvoreno. Direktorka škole Vera Šajinović, osnovna škola Jovan Dučić iz Beograda, koja je napisala otvoreno pismo, obratila se meni. Poštovana gospođo Fratucan, prilično redovno pratim vašu emisiju Crvena linija i ono što je čula u emisiji kaže da je porazilo i navelo da se javno obrati i pokuša da odbrani profesiju direktora škole, jer oni, bar oni koje ja poznajem, a nije ih malo, svoju dužnost obavljaju časno i posvećeno i zajedno sa svojim kolektivima na sebi nose teret porasta nasilja, koje nadležni pokušavaju da reše, valjda je već svima jasno, na način koji ne daje rezultate nigde u regionu. Pismo, naravno, neću celo pročitati, ali zapravo ona kaže da se kroz celu emisiju provlači teza da su škole i direktori ti koji nasilje zataškavaju, da su u sprezi sa vlašću, da ne sprovode procedure, da poznaju roditelje učenika nasilnika i jednom rečju implicira se da su krivci zapravo direktori škola. Ako je ključ problema u direktorima škola, predlažem da svi direktori odjednom se smene da bi se nasilje time zaustavilo. Verovatno da ne znate da je teret sprovođenja komplikovanih procedura upravo na direktorima, jer zaposleni često zaborave na korake s obzirom na to da su se školovali da budu pedagozi i da prenose znanje, a ne da budu sudije. zapisničari, miritelji, procenitelji, medijatori, policajci, a u posljednjih godinu dana i realizatori poslova civilne zaštite posle incidenta, odnosno masakra u Ribnikaru. I tako dalje, eto, prosto je deo pisma sam pročitala, postoji na stranici Zelena učionica, tako da nismo se oglušili o pismo direktorke Vere Šajinović, ali evo, pomenuli smo prosto da stala je u odbranu direktora. Bi ja sam rečenicu. Može, naravno. Evo, stvarno, ako sam ja rekla da ravnatelji zataškavaju nekada, stvarno ne mislim da treba odati priznanja tim ljudima koji rade taj iscrpljujući posao. Oni balansiraju između ministarstva i zaposlenika, roditelja, učenika i reći da su oni na neki način odgovorni za nasilje koje se događa zato što pokušavaju naći neka rješenja koja možda nisu tako javna za sve druge. Međutim, ponekad kod nas se događa ne samo, a i u tom evropskom kontekstu događaju se veliki napadi roditelja i na ravnatelje škola. Tako da ne bih voljela da se stekne dojam da na bilo koji način kritiziram rad ravnatelja, ali bih voljela u istinu da kada vide svoga zaposlenika koji se ne može odmaknuti od roditelja učenika koji ga napada, da ipak pozove policiju momentalno i da to da nekakvu izjavu. Zaštitimo jedni druge jer ravnatelji ne mogu bez nastavnika, ne mogu nastavnici bez ravnatelja. Svima nam je jedna podrška potrebna kako bismo, ja se nadam, negdje došli u neko zdravije razdoblje u obrazovanju. Da, ovo što ste pomenuli da je istraživanje pokazalo da su se sami profesori u istraživanju, odnosno nastavnici, izjasnili da često direktori škola zataškavaju. To je to istraživanje koje sam i ja pomenula. Bilo je prosto konstatacija da su direktori škola, bar kad je reč o Srbiji, postavljeni od strane vlasti. Da, i u tom smislu. Ali dobro, da završimo evo priču. Jeste vi, gospođo Parla, još nešto hteli, pošto smo prozvali direktore, pročitali pismo, jeste još nešto hteli u tom smislu da kažete? A gledajte, ja isto tako mogu reći, evo opet kažem, zavisno od ustanove do ustanove, ne mogu reći da svi direktori i rješavaju ili eventualno kriju. Ali vi znate čim se pojavi neki problem, prvo mediji saznaju i naše ministarstvo uvijek bude obavješteno. U stalnom smo kontaktu, ako se desi neki izniman slučaj, problem, znači rješavamo zajednički. Vjerujte da radimo timski. Ja sam neko ko jednostavno podržavam kolege i ja sam neko koji iz razreda i volim ovaj posao i mislim da ću se vratiti u razred, ali iskreno, opet kažem, možda su to neke predrasude, možda i roditelja. Ne bih da krijemo probleme jer opet mislim da se oni povećavaju koliko se ne rješavaju na vrijeme. I u svakom slučaju štete najviše deci. Idemo na reklame, vraćamo se u studiju. Ponovno smo u studiju N1 televizije, emisija Crvena linija. Na kraju smo u juna meseca, razgovaramo o napadima na nastavnike od strane roditelja. Nažalost, oni su od verbalnih i digitalnih prešli i na fizičko. Nastavnik, opasno zanimanje, kraj godine je dosta rizičan za profesore. Poslednje dve nedelje nema razgovora nastavnika oči u oči sa roditeljima. Ovo su samo neki od naslova koje smo proteklih dana mogli pročitati u medijima u Srbiji posle šokantnih fizičkim nasrtajima na nastavnicu biologije, nastavnicu muzičkog, učiteljicu. Sve u Beogradu u samo par dana. Da li je pritvor za nasilnog roditelja i promena krivičnog zakonika dovoljna opomena? Može li zakon nastavniku vratiti dostojanstvo profesije i kontrolu dešavanja u učionici? Kako smo od brižnih roditelja koji decu u septembru sa osmehom ispraćamo u školske klupe stigli do nasilnika koji se zbog ocene više fizički razračunavaju sa onima koji nam uče decu i zajedno sa nama roditeljima spremaju ih za svet odraslih, koju im poruku šaljamo. Na sreću ima i onih roditelja koji su stali u odbranu nastavnika, u odbranu profesije, u odbranu normalnosti i dostojanstva koje mora biti vraćeno Srbiji. Kada roditelji preuzmu ulogu zlostavljača, učitelja svoje dece, drugi roditelji su dužni da dignu glas. To je jedna od poruka sa protesta roditelja, đaka Osnovne škole Sveti Sava u Beogradu. Prvog dana škole đake dočekuju uz himnu. Pred kraj školske godine prosvetare pojedini roditelji ispraćaju batinama. Suštinski jesmo izloženi nekom strahu konstantno. Izloženi su i verbalnim i fizičkim napadima. A baš tako je pri 3 dana prošla učiteljica osnovne škole Sveti Sava po povratku sa rekreativne nastave. Roditelji koji su sa svojom decom svedočili napadu kažu da je sve izgledalo potresno. Otac prišao učiteljici i telom je gurao kao ogradi, govorio je ružne reči. Pretio je, čak je rekao otprilike dirneš li mi dete, kao vidjet ćeš šta ćeš dobiti i nećeš mi moći ništa. Majka je također prišla učiteljici i krenula da je čupa, posle čega je žena pala uz ogradu, deca su plakala. Evo, jedan dečak iz našeg odeljenja je pitao mama da li će učiteljici ponovo da izraste kosa. Protiv roditelja podneta je prijava za nasilničko ponašanje, saopštavaju iz MUP-a. A da li je to dovoljno da se nasilju stane na put, pitaju roditelji đaka koji su stali uz napadnutu učiteljicu. Mi nemamo odgovor da li će ti ljudi biti odstranjeni iz školskog dvorišta, da li će naša deca te ljude viđati svaki dan, da li će se učiteljica morati zatvara u kabinet dok oni ne odu kući. Šta nas čeka ovde 1. septembra, da li ćemo se susretati sa ovim ili bilo kojim drugim nasilnicima i da li ćemo na kraju krajeva vratiti prosvetu na ono mesto koje zaslužuje, a ne da svako može da šamara učitelja. Došli smo u taj apsurd toliko da roditelji prete advokatima, tužbama, čak i otpuštanjima sa posla, ukoliko ocene ne budu zaključene onako kako su oni zamislili da će biti zaključena za njihovu decu. Prvi čovek policije uverava da će nasilje u školama biti zaustavljeno. U parku Šumice poželeo je ministar Ivica Dačić okupljenima dobar dan, a deci da se ne plaše ničega. Isto važi, kaže, i za zaposlene u prosveti. Nemojte uopšte da mislite da ima bilo kakve veze to što je neko negde izjavio, da li neko misli da je nedodirljiv, nema nedodirljivih i nema zaštićenih kad je reč o borbi protiv nasilja i u tom smislu će policija sarađivati i sa prosvetnim vlastima da se dobro pripremimo za sljedeću školsku godinu. Do nove školske godine ima više od 2 meseca. Da li je to dovoljno da se početak škole dočeka bezbedno? Ovde se agresija seje iz centara moći, ovde se agresija seje po medijima. Osim roditelja, prosvetare napadaju i đaci. Pre samo mesec dana 16-godišnjak je pretukao profesora u Bačkoj Palanci i naneo mu teške telesne povrede. Jelena Mirković, N1 Beograd. Dakle, ovo je bio protest roditelja ne samo osnovne škole Sveti Sava, nego i Jovan Dučić, je li tako, gospođo Maksimović, da ispravimo samo ovu grešku. To je ono o čemu smo pričali na početku, da su se roditelji organizovali. Vi ste pomenuli da bi bilo dobro da ovu emisiju radimo krajem avgusta, pred 1. septembar. Roditelji su u ovoj prilogu također to rekli. Ja obećavam, uglavnom krenem u septembru, posle letnje pauze, sa školskim i obrazovnim temama, tako da napravit ćemo. Je li dovoljno 2 meseca da se možda situacija ipak smiri? Da li možemo da ipak na neki način budemo optimisti? Evo, vidjeli smo i ministra policije koji obećava smirivanje situacije. Vidjeli smo da se i raznorazni političari su se uključili, ne politizujemo, ali da li ipak postoji mogućnost da se sredi situacija? Ja ne bih voljela da se situacija smiri, naprotiv, ja bih voljela da tema... Misle da nema napada. Jasno, nego kažem, prosto bih voljela da ne zaboravimo ovu temu preko tog raspusta. Da se ne smirujemo mi kao roditelji, kao građani, dok zaista ne bude mirno. Jer ako se smirimo u tom smislu, onda nismo ništa uradili s tim ovim pokušajima i protestima koje smo organizovali. Moramo da budemo glasni. Nekako samo negativne posljedice dospevaju u medije. Mislim da moramo mnogo više prostora da damo u medijima i ovoj drugoj strani. Ja verujem da nas ima još uvijek u većini roditelje koji ne misle tako i ne ponašaju se tako, koji su svesni da je naš uticaj na decu krucijalan za njihovo odrastanje i za našu budućnost u tom smislu. Da li mislim da će se nešto rešiti? Ne mislim. Nažalost, ne mislim. ne želim opet da politizujem, ali nisu mi do sada dali osnova niko od ovih koji obećavaju to već godinu dana, ako gledamo samo poslednjih godinu dana. Da se ne vraćamo na nasilja i vršnjačka i drugog tipa u prošlosti. Treba nam mnogo više od tih obećanja. Trebaju nam konkretni rezultati koji će se vidjeti u celom društvu, ne samo u procesu. Da, i sad to je dug proces, ne može u 2 meseca da se reši. Zakonsko rešenje očekuju kao, kako da kažem, kao mogućnost da se situacija poboljša sami prosvetni radnici. Čuli smo iskustva iz Hrvatske da to baš nije u velikoj meri rešilo problem. Jer vi kao roditelj mislite da će ovaj krivični zakon i kako do njega ubrzano dođe, obećava se, čuli smo i od strane vlade da će to nekako da se reši što pre, da uđe u skupštinsku proceduru i tako dalje. Kazna, recimo sad za ovu ženu koja je u pritvoru, ako bi bila veća, čuli smo velike kazne u Hrvatskoj. Dakle, vi smatrate da bi to moglo da bude opomena, da pomogne? Pa mislim da je dobar početak. Neću da budem negativna, neću da sad stvaram utisak da baš ne verujem da će se bilo što rešiti. Smatram da i taj status tužbenog lica koji prosvetni radnici traže vremenom, možda ne instant, ali vremenom mora da dovede do nekih promjena. Jer prosto i mi smo takvo podneblje da nam najpre novčane kazne nekako nas dovode u red, nažalost. A ako ćemo već da lečimo posljedice, a ovo je po meni lečenju posljedica, onda ćemo ih lečiti na taj način da se kažnjavaju roditelji. Sad uzrokom moraju da se zabave i neke druge službe, psihološke, pedagoške, pa i zakonske. I to je taj proces dugotrajno o kojem pričamo. Gospođo Lovrić, već znamo vaš stav kad je pitanju ovo kažnjavanje i koliko to ne može baš u velikoj meri da reši problem. Kako vratiti dostojanstvo nastavniku? Mislim da je to nekako ključni problem, jer to sve roditelji na način, pojedini naravno, koji govore deci i o prosveti, i o školi, i o nastavnicima u svim državama, reklo bi se, a možda, kako ste vi rekli, i u državama Evropske unije, gde nastaje problem. Dakle, kako nastavniku vratiti taj alat da ima kontrolu u učionici, što je ovde bilo i naznačeno, i jednostavno dostojanstvo koje je nekada nastavnik imao. Sve manje dece želi da ide u prosvetne radnike. Nastavnici i dalje imaju dostojanstvo, ako ćemo to tako nazivati, ali se udara na njihov autoritet. To je ono što bih ja voljela, da se neke stvari postave neupitno. Nekako se svi imaju dojam da svi znaju raditi naš posao, da što više čak i u stručnom smislu se ulazi u politiziranje nekakvih tema. Negdje se crta mora povući, a to prvenstveno mora napraviti resorno ministarstvo. Ali moram se osvrnuti na izlaganje kolegice iz Beograda. Čini mi se da ipak u Hrvatskoj nisu tako dramatične dimenzije tog problema. Ovdje, kad slušam, mislim, mene je pomisao da roditelj udara nastavnika, a da druga djeca plaću. Pa zamislite pa da je neko od te djece prišlo i branilo svoju učiteljicu. Ja se sad sjećam svoga sina koji je u 1. razredu objašnjavao da ja nemam pojma i da njegova učiteljica zna sve. Mislim, mi zaboravljamo da su njima te učiteljice u stvari gotovo idoli i početak i kraj svijeta u toj ranoj dobi. I sada neko udara tvoju učiteljicu, pa to dijete će braniti. Pa mislim, verbalno nasilje, pa to je emocionalno nasilje nad djecom. Ako mi ne sagledamo sve elemente, sve aspekte tog nasilja, ovdje nije problem nasilja nad nastavnikom u konkretnom slučaju. Ovo je problem cijelog nasilja nad društvom koje radi posao, hvale, društveno vrijedan posao. Mi ćemo sutra, srećom, evo ja stvarno dugo se bavim ovim poslom i sama sam bila nastavnik, sad trenutno radim jedan drugačiji aspekt gdje se članovi javljaju, ali nemamo mi baš takvu dimenziju problema. Ali da se, kada govorimo o nastavnicima, mi ne možemo dozvoliti da se ulazi u aspekt odgoja i obrazovanja koje nastavnici rade. Ali nam je suradnja sa roditeljima nužnost. Nužnost, ne samo da je nam važna, ona je nužna. Jer i zato je važno ojačati nastavnike kako bi oni mogli ojačati roditelje i da bismo zajednički stvarno pomogli toj djeci da odrastu. Ali da se cijela društvena dimenzija mora postaviti na način da se taj posao, ajde možda reći, reklamira i da se vrate neke stvarne vrijednosti. Gospođo Parla, kako ojačati ovu vezu škola, roditelj? Pa mislim da, evo slažem se i sa kolegicom, odnosno sagovornicama iz Beograda i Zagreba. Sigurno je da se ove veze i saradnje sa roditeljima mogu i trebaju povećati na većem nivou. Ono što ću reći, naši prosvjetni radnici jesu kroz sve ove napade i jedina profesija o kojoj često razmišljam, pa zašto se nama samo to dešava. Mislim da ćemo morati udružiti snage i na nivou država i na nivou naših pojedinačno. U Bosni i Hercegovini imamo kantone, udružiti snage kako bi ojačali nastavničku profesiju. Nažalost, doći ćemo u situaciju da nećemo imati obrazovnog kadra, da nećemo imati mlade ljude koji će poželjeti da rade ovaj posao i zato bi trebali svi u društvu da se zapitaju zašto se upravo dešavaju napadi na nastavnike, pogotovo u ovom periodu kad su zaključivanje i pritisci i naravno sve ove oblike ponašanja, evo kad je riječ o napadima na nastavnike od strane učenika. Sve su to neki oblici koji se mogu prepoznati na vrijeme i reagovati na vrijeme, ali sistem je tu uključen. Da li se slažete sa sagovornicom iz Zagreba koja je rekla dostojanstvo nastavnika postoji, ali autoritet je izgubljen? Da, autoritet se gubi, a dostojanstvo je uvijek postojalo. Pomenuli ste da sve manje će deca ići da se školuju, da budu nastavnici. Evo, istraživanje u Srbiji kaže deca više ne žele da postanu nastavnici, lekari i biznismeni, već influenceri. Pokazalo je novo istraživanje telekomunikacijske kompanije BT Grupa. Devojčice su 2000. godine navodile da žene da postanu učiteljice, doktorke, advokati, psihološkinje i medicinske sestre, a dečaci, menadžeri, inženjeri, lekari i sportisti. Sada, kaže, u pitanju je vezani za STEM, tehnologija, inženjering i matematika. Dobro, uključujući dizajn videoigara i softverski inženjering. Da li je to samo posljedica ovako položaja prosvjetnih radnika u društvu ili ipak prosto razvoja tehnologije? Ne bih mogla da kažem da je, ja nekako mi deluje da je jedan i drugi možda uticaj. Šta vi kažete, gospođo Parla? Pa ja ne bih rekla. Mislim da što se tiče obrazovnih tehnologija napreduju i one i jako puno to funkcioniše, mislim, u svim našim državama u regionu. Ovdje je definitivno riječ o onome gdje bar naši mladi ljudi kažu male su plate u obrazovanju. Samo kad se da određena prilika prosvjetnom radniku, znate, mi kad smo bili mlađi, evo bar ja, od 95. sam u obrazovanju, željela sam da radim, pa nije mi bilo bitno u kojoj školi. Mladi sad biraju i onda kažu zašto bi mi radili za neku mizernu platu kad ćemo raditi lakši i jednostavniji posao. Vide oni težinu tog posla, vide i naša djeca, vjerovatno od prosvjetnih radnika, koliko se mi nosimo sa određenim situacijama, ali nadam se da u narednom periodu da ćemo i to nekako rješavati nešto bolji način. Kad je reč o Srbiji, ministarstvo se oglasilo ovim tužnim povodima, tako da kažem, napada, fizičkog napada na nastavnike, pa je rečeno da će se povećati i plate. Gospođo Maksimović, koliko je to važno? Kako ocenjujete vi sa strane kao roditelji? Koliko je to važno sad u ovom trenutku kao pomoć i koliko ima veze sa sprečavanjem nasilja? Pa ima i nema. S jedne strane, sama stimulacija prosvetnih radnika na taj način naravno da je bitna, jer da bismo motivisali bilo kog radnika, pa i u prosvjeti mora da budu za to adekvatno plaćena. S druge strane, upravo ovo čemu smo sada pričali, zašto što sve više ljudi, odnosno dece, ne želi u prosvjetu, pa je i finansijski aspekt vrlo bitan. Ako im na taj način vratimo ono što zaslužuje, to je poštovanje, ako ih na taj način motivišemo da izdrže sve ovo što se sada dešava i da se tim poslom, znam da se većina njih bavi iz ljubavi, ali da se bave i iz finansijske koristi. Mislim, prosto se mora preživjeti od svakog posla pa i ovog. Na taj način može da utiče, ali da je to jedini način, smatram da nije. Da. Pred kraj smo emisije, evo, gospođo Lovrić, ako hoćete samo kratko i vi oko ove stimulacije novčane, kratko i da zaključimo onda prosto emisiju sa nasiljem, nažalost, kojim smo i počeli. Finansijski moment bitan, može da reši probleme u prosveti? On je nužan. Mislim, uopće nastavnik koji ne može si priuštiti nekakav odmor, ne može si priuštiti nekakav zdrav život, ne može si priuštiti da radi samo taj posao jer mora raditi još neki, to devastira samog čovjeka, a on tada ne može dati svojim učenicima ono što im je potrebno. Znači, to uopće nije sporno. Ulaganje u obrazovanje, osobito nositelja obrazovanja, je nužnost i to je najvažnija stvar, ali da ćemo... Da mi je žao, evo, kao učeniku koje sam voljela učiti, žao mi je negdje što mi uvijek o obrazovanju govorimo kao muci, učenju, patnji, djeca ne vole školu, nastavnici se tuku sa roditeljima, a voljela bih u stvari da se svi podsjetimo koliko je radost učenja, radost otkrivanja, radost znanja, ono što nastavnici stvarno daju toj našoj djeci, i voljela bih da to vide i roditelji i da međusobno uvažavamo jedni drugi, da pomognemo jedni drugima, evo, ako ni zbog čeg drugog, zbog te djece koja su nam stvarno najdraži. Da, lepa poruka. Za kraj, gospođo Parla, evo i vi u tom smislu optimistično možemo da zaključimo i pošaljemo poruku ipak saradnje, optimizma i nenasilja, tako da kažem. Nadam se da će ulaganje u obrazovanje biti jedan od prioriteta i da ćemo zadržati svo ovo naše nastavno osoblje koje se obrazovalo, educiralo, susretala sa bezbroj problema, da će ostati u ovoj profesiji, živjeti ovu profesiju. Mi ovo nosimo i našim kućama i mislim da dobro ulaganje i uvezan sistem mogu doprinijeti razvoju države i društva u cijelini. Gospođo Maksimović, poruka roditeljima, ipak vas ima, ali... Ipak nas ima i samo da se podsjetimo da je znanje, nažalost, obezvređeno, a da mu moramo vratiti značaj koji ima obrazovanje i znanje, a za to su nam potrebni i prosvjetni radnici. Da, ali ipak sve potiče od kuće i poruke koje šaljamo kao roditelji svoje djece ipak su jako važne. Hvala vam mnogo što ste bili gosti večerašnje emisije. Hvala vama što ste nas gledali. Evo, bilo je malo ovo iz ugla roditelja i prosvjetnih radnika. Ja ostajem pri tome da nekako potiče sve od kuće, a da je obrazovanje jako važno i zato smo vam posvetili čak 2, nažalost, emisije u toku mjesec dana, ali bilo je negativni povoda. Nadam se da će biti i lepših kada krene nova školska godina. Laku noć, vidimo se sljedećeg petka u 20 sati. Ostanite uz N1.